Jednog kišnog dana, prije malo manje od godinu dana, mještanima jedne male općine u srcu Podravine zasjalo je sunce. U njihovo mjesto došla je nova doktorica. Ekipa gerijatrije, daleko najbrojnija, bila je oduševljena tom informacijom. Iako oprezni, budući im se u zadnjih 10 godina izmijenio velik broj liječnika, a za svakog su mislili da je baš on taj koji će riješiti sve njihove dugogodišnje boleštine, pisati uputnice po njihovom zahtjevu i prepisivati lijekove koje pije susjed Ivan, a pomažu baš za sve. Prvih mjesec dana svi su dolazili samo provjeriti hoću li se zadržati malo duže ili ja hvatam prvi vlak i bježim glavom bez obzira kad shvatim gdje sam došla. Inače sam iz malog slavonskog gradića gdje se ljudi smatraju toplima, mirnima, opuštenima. To jest, svako svakog zna, zavisti ljubomore koliko hoćeš, tračevi se šire za svakim stolom lokalnih kafića. Oh my god! A prije više od 7 godina otišla sam 500 km dalje na studij medicine, slijedeći svoje snove u nadi za stabilnim i ispunjenim životom. Odluka o izboru studija za mene uopće nije bila teška. Ljudsko tijelo i um me zanima i fasciniraju od malih nogu, često i ne u tako pozitivnom svjetlu. A naravno s godinama sam uz to shvatila i da je ta profesija izuzetno tražena, te da je posao nakon završetka fakulteta zagarantiran. Kakav će posao biti, o tome se logično rijetko kada realno govorilo. Pitam se bili bi život bio lakši da me neko tada pogodio ciglom ili tako nešto. Kako god, nakon završetka fakulteta i odrađenog kaotičnog staža na hitnom prijemu, odlučila sam da je vrijeme za poslovno osamostaljenje, stjecanje iskustava, dodatnih znanja, na primjer kako izaći na kraj sa pravilnicima HZZO-a i slično. Te sam se javila za posao u ambulanti obiteljske medicine. Što reći, kad kreneš sa jednom greškom, ostale dođu nekako same od sebe. Već se malo manje od godinu dana trudim da moji pacijenti žive zdravije i kvalitetnije živote. Borim se za birokracijom i administracijom. Borim se protiv propisivanja antibiotika za kašalj i temperaturu. Sa visinskim, dubinskim i daljinskim razlikama do najbliže opremljene zdravstvene ustanove. Kao sokol svakodnevno vrebam na što ranije termine za preglede kardiologa, ortopeda, dermatologa i sve ostale bolničke ekipe. Izmišljam nove terapijske protokole za bolove svih vrsta. Što bi rekli, tko se zna snać, smije u crkvi prdnut. Sreća u nesreći je što je sa mnom u timu, kao društvo, podrška, naravno djelomično i kao mentor, najbolja medicinska sestra. I ovo nije sarkazam. Nice! Živi ovdje 100 godina, zna sve naše pacijente, od kojih bolesti boluju zapravo, ali zna i za one koje su se dijagnosticirale dugotrajnim i iscrpljujućim Google pretraživanjima. Prvih mjeseci me spašavala sa svojim bilješkama koje ostavlja uz imena pacijenata upisanih za pregled, o tome što bih trebala pitati, ali i ono važnije, o tome koje teme bih trebala izbjegavati u širokom luku. Osim naravno ako nemam cijelo poslijepodne za priču zašto se Marica posvađala sa Zetom. Ljepota seoskog života. Potaknuta razno raznim smiješnim, tužnim, ali i ponekad frustrirajućim događajima kako u poslovnom, tako i u privatnom životu, odlučila sam da je vrijeme da svoje sarkastične misli, ako je puno puta želim izreći na glas, prenese na papir kako bih vam dočarala život jednog seoskog liječnika u lijepoj našoj, ali naravno nesebično podijelila s vama koju mudrost za zdravi i kvalitetni život, naravno za one koji žele znati više. Postscriptum. Priče su namijenjene zabavi. Sva imena koja su spomenuta i koja će u budućnosti biti spomenuta su izmišljena, ali sve ispričane priče temelje se na stvarnim događajima. Do idućeg čitanja ostajte mi zdravi. Doktorica Vulgaris.